Još jednom svima želim dobar dan, sve vas skupa lijepo pozdravljam. Zahvaljujem što ste došli danas na ovu pressicu kako bi naše građane, a i šire upoznali o trenutnoj epidemiološkoj situaciji na području naše županije. Što se tiče epidemiološkog stanja, možemo reći i dalje da je stanje stabilno. Trenutno imamo testirani 186 osoba, od toga je aktivnih 36. Kao što znate, jučer u popodnevnim satima dobili smo rezultate testova za 19 osoba, od toga je 18 negativno i jedna osoba je pozitivna. Ovim putem se zahvalio svim našim građanima koji poštuju mjere izdane od strane Stožera civilne zaštite. Apeliram ponovo na one koji se ne pridržavaju mjera da se i oni pođu pridržavati, jer samo skupa i zajednički, samodisciplinirano možemo dobiti ovu borbu sa koronavirusom. Ono što bi još istaknuo u samom uvodu, a što je prošli tjedan resorna ministrica zdravstva bila nagovijestila da smo jučer održali izvanrednu sjednicu vlade i donijeli odluku o prihvaćanju prostora i financiranju izolatorija u našoj županijskoj bolnici. Kao što znate, već duži period tražimo izolatorij. Pokušavali smo preko privatnih objekata, hotela, međutim nije išlo i onda smo našli jedan prostor u županijskoj bolnici koji će služiti kao izolatorij, znači za liječenje osoba oboljelih od koronavirusa. Također o tome će malo više reći ministrica. Što se tiče od civilne zaštite i stožera, jučer smo popodne održana stožer civilne zaštite federalne uprave, gdje je našoj stožer civilne zaštite dodijeljeno oko 40.000 jednokratnih kirurških maski, a to je strane donacija vlade Malezije, te također donešena je odluka da se na području naše županije podijeli 30 jednokratnih sterilnih zaštitnih odjela i 800 zaštitnih maski sa filterom. Ja bi u uvodu toliko. Ovdje bi isto istaknuo da je pored članova stožera civilne zaštite nazočan i resorni ministar gospodarstva, gospodin Miloš Bauk, pa nakon obraćanja javnosti, javljanja, znači redom ministrica rada, zdravstva i socijalne skrbi, te dr. Cvimamić. Ako imate kakve pitanja vezano za gospodarstvo, ministar gospodarstva stoji na raspolaganju. Evo za uvod toliko, ja vam se zahvaljujem. Pozivam ministricu da se ona obrati. Izvolite, ministrice. Hvala predsjedniče. Dobar dan, pozdrav svima. Kao što vam je predsjednik rekao u uvodu, jučer smo donijeli na vanrednoj sjednici vlade odluku o prostoru za izolatorij i finansiranju izolatorija. Svi ste upoznati da je Skupština Herceg-Bosovske županije odvojila $1.000.000 maraka za borbu protiv koronavirusa. Iz tog miliona ćemo platiti to opremanje izolatorija koji se nalazi na 3. spratu naše županijske bolnice Fra Mihovil Sučić. Znači, to je najbolje rješenje jer je trajno rješenje. Kapacitet izolatorija će biti oko 35 kreveta, bit će zaseban ulaz za zaražene, za doktore koji su zaduženi za pacijente koji će biti sa pozitivnim na koronavirus. Druga stvar, znači, to je druga stvar što vam želim reći. Sad zasad nemamo pritisak na našu županijsku bolnicu što se tiče pacijenata, ali smo isto tako na kriznom štabu donijeli odluku da se pored odjela neurologije, dok ne bude izolatorij gotov, u funkciju stavi i odjel psihijatrije za slučaj ako nam bude trebalo za smještanje većeg broja zaraženih osoba. Druga stvar, također od miliona smo otprilike potrošili 250.000 za nabavku opreme koja je po zahtjevu od zdravstvenih ustanova bila preko potrebna za borbu protiv koronavirusa. Druga stvar, ja stvarno sad isto želim da se zahvalim našim doktorima koji su i u ovoj situaciji stvarno se pokazali kao vrhunski profesionalci, ljudi koji rade svoj posao i koji su tu sa našim pacijentima. Eto, toliko za sad. Dobar dan, sve vas pozdravljam. Evo, ja ću se malo osvrnuti, iako su moji prethodnici rekli, na epidemiološku situaciju u našoj županiji. Naime, imamo 186 osoba testiranih, 37 pozitivnih,
na koronavirus, 36 sa područja općine Livno i od jučer jedan slučaj iz općine Tomislavgrad. Rekla bih da je naša epidemiološka situacija još uvijek povoljna, znači držimo rekla bih stvari pod kontrolom. Ono što nas raduje u svemu tome je da naši pacijenti, iako nažalost imamo jednog preminulu osobu, vi ste ranije obavješteni o tome, svi naši ostali pacijenti su dobro. Mogu reći da 90% ljudi koji su pozitivni na koronavirus su sa blagim simptomima ili su asimptomatski, a dvije osobe koje su do sada bile hospitalizirane, jedna u Mostaru, a jedna u Županijskoj bolnici u Livnu, su obje izišle na kućni oporavak, odnosno liječenje, što znači da je njihova zdravstvena situacija dobra. Uskoro već imamo negdje oko 1. maja, znači osobe koje su asimptomatske, a kod kojih je potvrđeno koronavirus, znači pomalo nam izlaze iz tog rizičnog perioda od 28 dana kada će biti testirani i evo ja se nadam da će to proći bez problema i bez ikakvih komplikacija, da ćemo potvrditi negativne nalaze i da ćemo pomalo tu priču završavati. Ono što također ohrabruje jeste da već 4. dan u Livnu nemamo novo zaraženih i to je isto pokazatelj da su ljudi odgovorni, da se drže naputaka, odnosno naredbi kriznog stožera, da se pridržavaju mjera samoizolacije, da su smanjili sva okupljanja i druženja. Iako i tu imamo znači uvijek naravno kao i u drugim sredinama povremenih i kršenja samoizolacija. Inspekcija, policija vrijedno radi na terenu, kontrolira to i evo znači ja se ovim putem također i njima zahvaljujem jer su zbilja velika podrška i pomoć u cijeloj ovoj situaciji. Evo toliko od mene, ako imate pitanja. Pa ovako, to je informacija od sinoć, znači kada smo dobili, odnosno našli u našoj bazi podataka potvrđen jedan slučaj iz Tomislavgrada. Osoba, odnosno obitelj je sinoć kontaktirana od strane Doma zdravlja, mene osobno kao epidemiologa. Ja u ovom trenutku ne mogu ništa reći više. Osoba je od prije kronični bolesnik i njegovi kontakti osobe, znači njegova bliža obitelj će biti danas testirana, pa ćemo znači napraviti još jedno šire epidemiološko izviđanje da bismo mogli utvrditi činjenice i nekako sa velikom pretpostavkom tvrditi, odnosno naći put kako je moglo eventualno doći do infekcije. U ovom trenutku zbilja ne mogu više reći. Nisam čula. Za danas nemamo, znači s područja općine Livno danas nemamo niti jedan bris za slanje, a s područja općine Tomislavgrad 5. Znači radi se o kontaktima zaražene osobe. Evo što se poduzima u poduzećima kojima je već jedna osoba zaražena koronavirusom, mislim na poduzeće koje zapošljavaju veći broj ljudi, kako se... Aha. Protokol je takav, odnosno epidemiološki nadzor, da sve najbliže kontakte, znači upravo kontaktiramo telefonski, procijenimo njihov rizik i po procjeni se te osobe stavljaju u samoizolaciju. Objekti, odnosno ustanove kojima osobe zaražene ili sumnjive rade, odmah se poduzimaju mjere dezinfekcije, dezinsekcije i deratizacije. Evo, s obzirom na cijelu priču oko tih testova, zanima me koliko su oni pouzdani, s obzirom da, evo, prema informacijama koje dolaze do nas, postoji u jednom poduzeću osoba za koju se mislilo da je kontakt u stvari sa zaraženom osobom bila. Na kraju njegov kolega je pozitivan, a ta osoba koja je bila kontakt zaražene osobe je 2 puta negativna. Da.
Da vam kažem, pouzdanosti testova ne mogu govoriti, oni bi trebali biti pouzdani, znači nemam nekakvih stručnih pokazatelja, niti niko od nas, znači uvijek se u radu mogu dogoditi tehničke greške ili mogu u toku procesa rada, u toku uzimanja briseva, jednostavno to su stvari koje se mogu dogoditi. Ako mi procijenimo da bi se moglo eventualno raditi u takvom nečemu, obično te briseve i ponavljamo. Znači da bismo nekako rasvijetli tu situaciju. Drugo vaše pitanje je bilo? Dakle, riječ je o tomu da osoba koja je imala kontakt sa zaraženom osobom u poduzeću, znači je negativna, a s kolegama s kojima svakodnevno radi, kolega je pozitivan. To iziskuje znači veće epidemiološko istraživanje. Virus sam po sebi je znači nama potpunosti nepoznat. Mi ne znamo u ovom trenutku i niko ne zna, time se bave svjetski virusolozi, znači sve njegove karakteristike, načine prenošenja i njegovo ponašanje. Tako da može biti, znači ima nelogičnosti koji su i za nas jedan veliki upitnik, ali u tom slučaju istražujemo kontakte, znači pokušavamo spojiti taj mozaik. Evo ja u ovom trenutku ne znam, to je pitanje za nekog drugog. Još jedna stvar, Pa mislim da je ona logična i da je sasvim primjerena. Znači sve ono što su donacije, naravno one su usmjerene na objekte, odnosno poduzeća, odnosno zdravstvene ustanove kojima su namijenjene. Tu mi ne možemo naravno ništa. A sva oprema koja je kupljena sredstvima vlade, odnosno Ministarstva zdravstva, ona je sukladno i broju djelatnika, sukladno tim kriterijima ravnopravno raspoređena na sve zdravstvene ustanove. Hvala. Ja vam se zahvaljam. Ako imate još kakvih pitanja? Evo, gospodina Bauka bi pitao koliko je ljudi do sada ostalo bez posla u ovoj županiji i mogu li poslodavci računati na neku pomoć od vlade? Dobar dan svima. Pa evo, Ministarstvo privrede već od početka ove pandemije radi na programu izrade, na programu pomoći privrednicima i to u našem radu mi smo dosad poslali preko 150 mailova na različite adrese privrednika da vidimo koji su njihovi problemi, na koji način bi im vlada mogla pomoći, kao i održali smo jedan sastanak sa privrednicima iz svih 6 opština našeg kantona. Na tim sastancima oni su iznijeli dobar dio prijedloga koji jednostavno nisu u nadležnosti vlade, a mi ispred ministarstva ih možemo pomoći trenutno jedino sa onim sa čim raspolažemo, a to je otprilike da im subvencionišemo bar tih 15 dana u 3. mjesecu doprinosa i trenutno radimo na izradi tog programa, jer jednostavno očekivamo i od federalne vlade ova kreditna sredstva, tada ćemo raspolagati sa nekim većim sredstvima i moći ćemo ići sa nekim konkretnim programima. Znači, trenutno radimo na tom programu da subvencionišemo za 15 dana doprinose u 3. mjesecu. Pa za ostalo razdoblje ćemo raditi druge programe normalno kada dođu ta sredstva kreditna sredstva od MMF-a i rebalans budžeta koji očekivamo sad u 3. mjesecu. Pa trenutno nemamo tačan podatak koliko ih je ostalo, znači znamo da je otprilike to je na dnevnoj bazi se podaci mijenjaju, tako da jednostavno ne mogu vam reći taj podatak. Zahvaljujem. Evo prema podacima koje imamo malo prije od Zavoda za zapošljavanje, znači od 15.3. do punca prošlog tjedna prijavljeno je negdje oko 280 osoba na zavod, s tim da imamo oko 190 osoba koji su zatražili novčanu naknadu. To je sad trenutni podatak koji imamo, a ažurirajući podaci svakodnevno. Rebalans proračuna iće brzo, sigurno. Evo čekamo šta će biti sa ovim zakonom, korona zakon na razini federacije, gori čim se to prođe mi ćemo raditi
rebalans proračuna. Ono što sam već govorio, znači ova godina je bitna da sačuvamo ljudske živote, borba protiv korone virusa i druga stvar je pomoć našim gospodarstvenicima da skupa prevaziđemo ovu stvar i situaciju u kojoj se našli. Evo, mjere ostaju na snazi do daljega. Kako je situacija, evo, kako najavljuju da bi mogli krenuti sa nekih popuštanja, ali evo, o tom potom kad bude, bit će javnost pravodobno obaviještena i uglavnom sve su mjere na snazi do dalje. Evo, ako nema više pitanja, ja se zahvaljujem na dolasku. Čim budemo imali novih informacija, bit ćete pravodobno upoznati. Također što se tiče i stožera, stojimo na raspolaganju, uvijek smo tu od 0 do 24 sata, bez obzira bila presica ili ne. Svaka pitanja ako imate slobodno nazovite i to je to. Zahvaljujem i vidimo se. Želim.